Nema, kad me pitate o tom konkretnom prijedlogu, naš klub je dao potpise za obe inicijative vezane za promjenu Ustava. Znači i inicijative HDZ-a vezano za promjenu definiranja referendumskih pravila, koje su zapravo prepisana inicijativa SDP-a. Dakle, to je naša inicijativa. 13. svibnja 2018. godine, to je inicijativa koju smo mi poslali u Hrvatski sabor. I sada ju je preuzeo HDZ. I mi dosljedno potpisujemo i kažemo da, to je ono što smo mi tražili, nešto je malo modificirano. Podržali smo inicijativu kolegice Katarine Peović da se ide u jedno striktnije, da tako kažem, definiranje prava žena na izbor prilikom rađanja, što kažu ustavni stručnjaci da je već sadržano. Nemamo ništa protiv da to bude eksplicite naglašeno u Ustavu i to ćemo podržati. Dakle, riječ je o dvije inicijative koje se uklapaju u ovo o čemu ja ovdje govorim, što bi trebalo biti daleko šire. Ono što ne podržavamo, to je pokušaj trgovine koji smo vidjeli od strane predstavnika pojedinih stranaka u Saboru. Mi ćemo prihvatiti vaše ako vi prihvatite naše. To nije dobar način, to nije dobar put da se... Ustav nije krameraj, to nije trgovina iz kojeg ćemo mi birati što nam paše, niti ćemo trgovati sa pojedinim institutima.